Danas, od večernje bogosluženje, a u priprati praznika rođenja gospodnjeg, proslavljamo tri velika svetitelja. Biste li mogli da nas podsjetite o kojim likovima se radi? Ignjatije Bogonosac. Danilo, arhijepiskup srpski. Jeste. Sveti Ignjatije Bogonosac, svešteno mučenik, Sveti Danilo, arhijepiskup srpski, bečki, jedan od najvećih iz našeg roda, uz Svetog Savu, i veliki i čudesni ruski baćuška Jovan Kronštatski. Sva trojica, svaki u svoje vrijeme, proslavili Boga svojim životom i nadahnuli mnoštvo vjernih tim duhom crkve, odnosno duhom besmrtne radosti, duhom liturgije. Je čovjek koji je primio Boži dar, koji je istinski povjerovao, to je, da kažemo, neko nepogrešivo mjerilo, tako najlakše možete i sebe da procijenite, ali i drugoga. Dakle, još jednom, to je nepogrešivo mjerilo. Čovjek koji istinski povjerovao, koga je to sunce besmrtnosti ogrijalo u srcu, u umu, on se nepogrešivo kreće tim zracima vođen i dolazi do liturgije. To neđe kad čujete da neko vjeruje, a ima i tih pokušaja, ali dobro, sad nećemo baš ovdje da spominjemo ona, da kažemo, najprimitivnija ispovjedanja vjere, gdje će ljudi reći ja vjerujem u Boga, ne vjerujem u crkvu. Znate, tu nema dalje priče, mislim. Treba ispoštovati slobodu koja uvodi vrlo često i u zabludu, ali ne i samu zabludu. Ja vjerujem u Boga, ali ne vjerujem u popove. I tako, znate, na što mislimo, šta sve može čovjek danas da čuje i sa čim da se srete. Ali onaj koji istinski povjerovao i čija je vjera posljedice djelovanja božanskih energija, jer vjera je, znate, ona je izazvana, prava vjera, ona je izazvana, i to nešto na što sam se ja, eto, odlučio. Posljedice djelovanja, na kraju krajeva, kako ti možda vjeruješ zdravo, recimo, Hristovo ovoplaćenje, ako se on nije ovoplatio, tako? Kušta ćeš da vjeruješ? Ili kako ćeš da vjeruješ ako se Hristos nije rodio? Ušta ćeš da vjeruješ? Ili ako nije vaskrsao? Ili ako nije raspet bio? Ili ako nije smrt radi nas okusio, pa radi nas i satro? Posle to je, znate, reakcija, posledica. I ona je u nama izazvana, vidite, ne samo informacijom, pa je to dopravo do nas. Mislim, ovdje samo u vidu informacije. Ne može, jer, pazite, mnogi špioni, recimo, koliko imate oni koji špioniraju crkvu, i nekad i danas, bave se ljudi
tim poslom. Špioniraju. Pozvučaju. Prostorije i tako. Slušaju. Da li spava, da li se budi, da li govori. I on može da dođe do informacije, tako? Ali sama informacija ne izaziva vjeru. Imate ljudi koji se, recimo, poprilično približe izvorima informacije, ali ne povjeruju. Znači, vjeru izaziva Duh Sveti, kao Božja blagodat, koja pokreće srce, um i volju i izaziva to, da kažemo, stanje vjere. I čovjek koji na taj način vjeruje, koji je pokrenut, dakle, blagodaću Božja, kad kažemo blagodat, to je energija Božja, on se nepogrešivo kreće ka crkvi i svoju vjeru vjeruje i živi u liturgiji crkve. Ne može biti da je čovjek povjerovan, pokrenut Duhom Svetim, pa da ostane izvan liturgije crkve. To je nemoguće. Isto tako, nemoguće je da povjeruje Duhom Crkve, Duhom Svetim, a da ne bude u liturgiji. To isključujemo kao mogućnost. Prosto tako. U prirodi djelovanja božanskih energija. Te stoga liturgija je mnogo važna. Mnogo je važno bilo i svetom Ignjatiju, bogonoscu, učeniku svetih apostola. On je jedan od takozvanih apostolskih muževa, to je prva generacija apostolskih učenika. Su ljudi koji su opštili se apostolima, učili se od njih, primali od njih blagodatne darove, bili njima uvođeni u tajne, bogopoznanje. I bez izuzetka svi su bili duboko uključeni u liturgijski život crkve. Jer crkve nema bez liturgije, niti liturgije van crkve. Evo vi danas imate, a to je tako tužno, to je tako strašno. Imate recimo neke raskolničke grupe, pa i nažalost u našem narodu, koji iz polja posmatrano kao da služe liturgiju. Oni su obučeni kao episkopi. Nose mitre, što bi rekao jedan naš kolega, zagrnuti su orarima. Ima naroda koji je tu, sada ne ulazimo u pozadinu, tog duha koji ih okuplja, ali to je jedan, da kažemo, problem duhovne simpatije. Ima jedna patološka crkva koja ih objedinjuje, dovodi do jednog patološkog jednomislija koje je uvijek tijesno vezano sa osuđivanjem istinske crkve, što sve govori i otkriva pozadinu duha koji djeluje. I rekao bi čovjek, pa i to je liturgija, i tamo je putir, i tamo kadionica, i tamo mitra, episkop, žezal, sveštenstvo, đakoni, narod, hramovi. Na prvi pogled čovjek bi rekao, vidi, stvarno crkva. Ali za duh i oko onoga koji može da vidi, duhom crkve da osjeti, vi vidite da je to strašna zabluda sa nesagledivim posljedicama. Jer to nije liturgija
crkve. To je falsifikat. Zato je mnogo važno da i danas sebe provjeravamo. Da li je moja vjera projavljena i da li se ona uklapa u liturgijski prostor? To je najprecizniji pokazatelj duha kojim živimo i koji nas pokreće. Ti vjeruješ na neki način, u redu. A možeš li takav kakav jesi, sa vjerom koju imaš, uklapaš li se u liturgiju? Ali ne tako što ćeš liturgiju prilagođavati svojoj vjeri, nego sebe i svoju vjeru liturgiji crkve, uključujući tu i liturgijsku dinamiku crkve. Ne ono jednogodišnje. Ma kaže, ja vjerujem, a liturgija, pa odem ponikad. A vrlo često misli da je liturgija večernja služba, recimo. I sad vi vidite kakva je to vjera. To jeste neka vjera, ali nije vjera pravoslavna, je potpuno maša, brka. Vrlo često možda kažete, ljudi ne razlikuju šta je liturgija na to. Šta god se desi u crkvi, to je liturgija. I rezanje svastskog kolača, bilo kakva molitvena dešavanja, sve je to liturgija. Dakle, neznanje. I takva vjera, ona nije, pazite, nije razvijena, ne uklapa se. Onda vidite, liturgijska dinamika crkve, ona je vrlo jasna. Imamo liturgiju na nedeljnom nivou, nedelja je liturgijski dan. Da li se tvoja dinamika uklapa sa dinamikom crkve? Ili, praktično, jesi li nedeljom na liturgiji ili nisam? Sad samo to pitam. Pa nisam. Dobro, i ne moraš, ali vjera ti nije dobra energija koja izaziva tvoju vjeru, nije blagodatna, jer da jeste, ona bi te vodila u tom pravcu. Jer duh koji te pokreće, on je duh liturgije, on te priziva njom. I to je vrlo tajanstveno. Vjerovatno da i vi imate to iskustvo ili ste ga imali. Sjećam se i mi ovako kao mlađi, pa idemo nedeljom na liturgiju, nama ništa nije jasno. Mi dobrim dijelom svoje pameti. Ne bismo. Onda probaš sebi da zadaš kontru, pa kažeš čekaj, pa bio si prošle nedelje, ajde malo na još nekih ponuda. Međutim, ne. Taj duh koji te uzeo, preuzeo, on te vodi na liturgiju. I tebe, eto, opet na liturgiju. Pa i one tamo nedelje. I ti vidiš, čovječe, da se nešto se dešava. Nije to, pazite, porobljenost nekakvog obsesivnog tipa. Ne, ne. Ti se na dubljem planu predaješ tom duhu i on te nepogrešivo vodi tamo. Iako tvoje prethodno životno iskustvo, da kažemo interesovanje i znanje, nemaju veze sa liturgijom, jer i ne mogu imati, liturgija je tajna. Možeš ti sa pijeskom svjetskog znanja i obrazovanja da uđeš u prostor liturgije. Posebno ne danas,
jer liturgija, vi to sigurno dobro znate, ona je isključena iz školskog i obrazovnog programa. Je li tako? Jeste vidjeli da učitelji idu sa djecom na liturgiju? Toga nema. Da se o liturgiji uopšte govori, ne? Kao da ne postoji. A probaj da kreneš, pa ćeš vidiš kako će da se zainteresuju i da pojave znanje kao, znaš, pa to znaš, nema mnogo, to nije dobro i viš odjednom kao da, pa i da znaju po nešto. Kad ideš u kockarnicu, tako pa te nema po dva, tri dana i u ko zna koje jame i provalije, izašao je. Izašao je negdje, živi sa društvom je, po Milanu, pljačkaju zlatare po svijetu. Vode karavane kamila sa mlijekom u prahu i odlučno. Imaju slonove za kućne ljubimce. To je statusni simbol. Ti imaš vuka, ja imam slona. Tu se vidi ta osjetljivost duha ovoga svijeta prema duhu istine koji sija iz liturgije. E vidite, ovo je bilo nešto uopšteno. Međutim, kad uđemo dublje u zonu svetosti, u žitija svetih i u njihovo učenje, nama se još direktnije, još snažnije otkriva tajna, sila, značaj, smisao svete liturgije. Sva Trojica i sveti Ignjatije u svoje vrijeme, sveti arhijepiskop Danilo u svoje vrijeme, i sveti Jovan Kronštatski praktično u ove naše dane posvjedočili su da bez liturgije nema crkve, ni crkve bez liturgije. I da istinska vjera, prava, Božja, nazovimo je pravoslavna vjera, ona je nemoguća van liturgijskog prostora koji će biti organizovan duhom crkve, a ne našim potrebama i našim osjećanjima. To postoji kao tipik, recimo, tipik, poredak, liturgijski poredak, koji ćemo ili poštovati ili nećemo poštovati.